19. ožujka 2020. godine općina Posušje proglasila je stanje prirodne nepogode prouzrokovane neposrednom opasnošću od koronavirusa. Nevidljivi neprijatelj preko noći je promijenio naše živote. Morali smo naučiti živjeti opreznije no ikada. Zatvorene su škole, vrtići, a brojnim trgovinama, ugostiteljima i drugim djelatnostima zabranjen je rad. Uslijedile su zabrane kretanja. S ciljem zaštite pacijenata i medicinskog osoblja, Dom zdravlja Posušje pompno je uveo sustav trijaže. U potpunosti je preustrojen rad svih institucija. Javno poduzeće Vodovod provodilo je dezinfekciju cjelokupnog područja općine Posušje. Naši vatrogasci vršili su redovito pranje ulica. Svakodnevno smo izvještavali javnost o trenutnom stanju. Uvodili dežurstva kako biste u svakom trenutku dobili potrebne informacije i dokumente. Upućivali smo apele javnosti, radili edukativne materijale kako biste na najoptimalniji način zaštitili sebe i druge. Na području općine Posušje javila su se ukupno 4 slučaja zaraze koronavirusa. U najkraćem roku utvrđeni su svi njihovi kontakti te je spriječeno dalje širenje zaraze. Djelatnici policijske uprave Posušje dali su veliki obol u ovoj borbi svakodnevnom kontrolom osoba u samoizolaciji te pazeći na pridržavanje ostalih propisanih mjera. Prikupljeni su podaci o svim potrebitim obiteljima, samcima i starijim osobama. Njima je Crveni križ općine Posušje svo vrijeme bio na usluzi dostavljajući higijenske i prehrambene pakete te lijekove. U jeku pandemije Crveni križ je skupa s koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata organizirao akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Od srca vam hvala na solidarnosti i odazivu iznad svih očekivanja. Tehnološki park Posušje usmjerio je svoje snage na humanitarno djelovanje, izradivši zaštitne vizire koje je u počecima pandemije bilo teško pribaviti. Viziri su donirani Domu zdravlja Posušje, našim pekarnicama, institucijama, frizerima, kozmetičarima te stožerima susjednih gradova i općina. I Srednja strukovna škola Posušje dala je svoj obol izradom i doniranjem zaštitnih vizira. Uskrs smo ove godine proveli u tihoj molitvi i sigurnosti svojih domova. Od samoga početka shvatili smo situaciju ozbiljno i poduzeli sve epidemiološke mjere kako bi spriječili veći broj zaraženih. Nažalost, pandemija je nanijela veliku štetu gospodarstvu, osobito djelatnostima kojima je u potpunosti zabranjen rad. Ne smijemo i ne želimo ostaviti naše gospodarstvenike same u saniranju posljedica koje su nanijele zabrane rada. Stoga je naše općinsko vijeće usvojilo set mjera pomoći gospodarstvu s ciljem ublažavanja posljedica pandemije. Postupno se vraćamo u uobičajenom životu, ali oprez je i dalje potreban. Nastavljamo raditi, graditi i uljepšavati Posušje na dobrobit svih naših žitelja. Upućujemo veliku zahvalu svima koji su bili na raspolaganju Stožeru civilne zaštite u borbi s virusom. Najveću zahvalu upućujemo žiteljima Posušja na odgovornom ponašanju, razumijevanju i poštivanju propisanih mjera. Znamo da nije bilo lako. Ova situacija pokazala je kako možemo prebroditi sve teškoće ako smo složni i odgovorno radimo svoj posao.